Ako se kao student želite spojiti na online predavanje koje se odvija korištenjem aktivnosti TAU na sustavu Omega na nekom e-kolegiju, trebate prvo otići na taj e-kolegij, potom na naslovnici e-kolegija pronaći aktivnost TAU u kojem se odvija predavanje, kliknete na tu poveznicu i potom trebate kliknuti na gumb priključi se sesiji. Kada se spojite, mikrofon će automatski biti stišan, a kamera ugašena. Ako želite govoriti, možete kliknuti na ovu ikonu mikrofona i onda će vaš mikrofon biti aktivan. Ako želite prikazati svoj video, možete kliknuti na ikonu kamere koja je u ovom trenutku prekrižena kako biste podijelili svoj video. Dolje, lijevo, imate 3 ikone. Jedna od njih je chat u kojem možete nešto napisati ili postaviti pitanje. Isto tako, kraj njega je ikona za dijeljenje vašeg ekrana, što vam neće trebati kao studentu, ili za dizanje i spuštanje ruke, znači za javljanje za riječ, i to onda nastavnik vidi. Ako želite napustiti online predavanje, na dnu ekrana nalazi se crvena ikona sa slušalicom. Kliknite na nju i to je to.